Dobar dan svima, došli smo do kraja kampanje za ove vrlo važne izbore i u nedjelju su pred nama izbori, drugi krug izbora za gradonačelnika i njegove zamjenike. Mi smo uvijek govorili da su ovo izbori između dva različita modela upravljanja gradom. Jedan je model koji je bio nekad, a to je bio model bez javnih natječaja, model povlaštenih stranačkih iskaznica, model podjele plijena i brige samo za svoje interese iznad javnih interesa. Drugi je bio model koji smo mi etablirali u 10 mjeseci kad smo upravljali gradom, to je bio model reda, model javnih natječaja, model istih šansi za sve građane. U prvom krugu izbora građani su odabrali ovaj naš model i dali nam povjerenje i rekli su da su zadovoljni smjerom koji smo vodili grad i da bi željeli da se taj smjer i nastavi. I zato ja sad pozivam sve građane koji su izašli na izbore u prvom krugu i one koji nisu isto tako izašli da u nedjelju 10. srpnja izađu i da odaberu red i budućnost, da daju povjerenje meni i mojim zamjenicima da i dalje vodimo ovaj grad na onaj način na koji smo ga vodili do sada. Mi ćemo nakon potvrde pobjede u nedjelju nastaviti beskompromisno sa velikim žarom i sa velikim radom voditi ovaj grad da u sljedeće 3 godine grad zaista doživi preporod i da sve ono što smo govorili zaista i napravimo i da grad, građani grada Splita budu ponosni na naš lijepi grad. Eto, ono što želim isto tako, želim se zahvaliti svima vama medijima na korektnoj i profesionalnoj suradnji i na praćenju ove kampanje i da ja se nadam da ćemo i dalje surađivati kako smo surađivali do sada. Eto, hvala. Dakle, ja pozivam građanke i građane Splita, ovo je vaš grad i vi odlučujete o njemu kakav će on izgledati u budućnosti. Pozivam vas da izađete u što većem broju na izbore i da odaberete, ja bih volio da odaberete mene i moje zamjenike i da nam date podršku da i dalje nastavimo ovaj grad. Gospodine Puljak, na kraju smo kampanje, kako bi vi ocijenili, znamo da ste 3 godine predstavljali sve programe koje smo zatekli socijalne neke smo razvili, mi smo isplatili božićnice isto tako, dakle radili smo sve što je bilo na dobro građana, vodili smo red u sve segmente grada i to su bile optužbe i laži koje su bile neutemeljene isto, koja sam, ja nisam mogao odnemakirati sve te optužbe i laži. I dalje i noć. Eto ga. Gospodo, sad ćemo vas počastiti tako. Hvala vam. Ja sam Rana.